Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Baris Baktaš zagrljio jagmu Rjukselu. Uskoro će biti iznenađenje za vas. Svima je poznata legendarna ljubav između poznatog glumca Barisa Baktaša i briljantne filmske zvijezde jagmu Rjuksela. Međutim, najveća prepreka iz ove velike ljubavi bio je Barisov brak sa glumom Baktašom. Baris je uhvaćen između odgovornosti u braku s jedne strane intenzivnih emocija koje je doživio sa Jagmurom, koja je otvorila vatru u njegovom srcu. S druge strane, dugo je bio u dilemi. Međutim, ono što se dogodilo prošle sedmice potpuno je promijenilo sudbinu ove zabranjene ljubavi. Učešće Barisa Baktaša i Jagmur Rjuksela ruku pod ruku na posebnom događaju održanom u jednom od najluksuznijih hotela u Istanbulu izazvalo je veliko iznenađenje među gostima. Barisova odluka da prisustvuje događaju sa svojom djevojkom Jagmur umjesto sa suprugom glumom Baktaša stvorila je ogromnu bombu u svijetu časopisa. Par koji je tokom čitavog događaja nije napuštao ni na trenutak, bukvalno je jedno drugom izjavio ljubav, znajući da su sve oči uprte u njih. Par koji je privukao pažnju iskrenim stavovima tokom cijele noći izazvao je još veću pometnju intervjuom koji su dali novinarima nakon događaja. Baris je rekao, nemamo više kud pobjeći. Emocije koje doživljavam sa Jagmurom su veoma duboke i stvarne. Odlučili smo da zajedno napravimo korak u budućnosti. Dao je iznenađujuće priznanje, ove riječi su gotovo naljutile Barisovu ženu, koja je bila obaviještena o događaju. Tražila je račun kod kući sa velikim bijesom, čak ni ne čekajući jutro da se suoči sa Barisom. Glumova reakcija prema Barisu brzo se pretvorila u nasilnu svađu. Ova zabranjena ljubav je uzdrmala temelje njihovog braka. Bila je kap koja je prelila čašu. Glum je u suzama rekla, dosta je, ne mogu više da trpim ovu izdaju, razvodim se od tebi, definitivno. Te je istjerala Barisa iz kuće. Baris Baktaš, koji je izbačen iz kuće, otišao u Jagmurovu kuću. Jagmur kada je ugledala Barisa kako stoji ispred vrata njenog doma i dok je pokušavala da shvati što se dogodilo, Baris joj ispričao gledajući Jagmurove oči i rekao je, nema više prepreka za nas. Dugo smo čekali ovaj trenutak, ali konačno smo ga dobili, rekao je. Ove riječi s Barisa bile su kao ostvarenje sna za Jagmur. Činjenica da je ljubav koju su dugo živjeli u tajnosti sada mogla da se živi slobodno, rasplakala je mladu glumicu. Jagmur je radosno zagrlila Barisa. Niko nas sada ne može razdvojiti. Podijelila je svoju sreću izrekom nakon ovih važnih događaja. Sve oči su svijeta časopisa uprte u zvaničnu izjavu koju će ovaj par dati. Ovaj hrabri korak koji su Baris i Jagmur poduzeli za brak obradovao je svoje fanovi i učinio reakciju glum Baktaša pitanjem radoznalosti. Čini se da će glumov brzo brakorazvodni spor protiv Barisa već je dugo biti na dnevnom redu. Sada svi pomno prati dešavanje između ovo troje. Dok Baris Baktaš i Jagmur Rjuksel jedno po jedno savladavaju prepreke svoje ljubavi, događaji koji će se odigrati narednih dana već su šokirali svijet magazina. Gdje će završiti ova velika ljubav? Hoće li se Baris i Jagmur zaista vjenčati i započeti sretan život? Kako će glum Baktaš reagovati na ovu situaciju? Odgovori na sva ova pitanja bit će jasni u narednim danima. Svijet časopisa ne napušta ovu ljubav. Uzbuđenje je na vrhuncu. Veliki pozdrav!